Idemo sa najnovim vijestima iz kripto svijeta. Stjepan je novi gold član, tako da se želim i njemu zahvaliti i pozvat sve članove večeras u 9 sati. Imamo live stream koji mogu gledat samo članovi. Biće zanimljivo, pripremio sam dosta stvari. One naše teme i mnoge druge teme biće zanimljivo, tako da navite si budelicu, navite si podsjetnik večeras u 9 sati. Se gledamo live sa svim vašim pitanjima. Idemo u dubinu priče. Međutim, sada ćemo se baciti na ostale vijesti. Tamo sam sad palio, o, palio ovaj snimanje i odmah mi ovdje iskoči vijest pa ću onda počet ćemo sa ovom vijesti sa Coindeska. Ovo je svakako po meni super, super stvar za, za kripto zajednicu i zato želim da krenemo sa ovim. E, nisam testirao, nisam probao iz razloga jer sam tek sad vidio ovaj tren, međutim probajte o čemu se radi. Kaže da Telegram korisnici sada mogu transferirati USDT kroz chat ovo je super stvar, vidjet ćemo kako su oni to odradili, kako će tehnički funkcionirati, ali svakako lijepa vijest za Crypto Space. Iako mnogi danas sve vijesti o Crypto space o kriptovalutama gledaju kroz Bitcoin, kroz pres konferenciju, kroz oće kamate ići gore, ići dolje, koliko će se dizati, da li će se dizati i tako dalje. Još uvijek smo ovisni o, o zbivanjima u Americi, još uvijek cijeli svijet, gleda što će se tamo dogoditi pa da se onda oni tako ponašaju jednostavno previše se toga još uvijek događa tamo vjerujem da će se to smanjivati kako vrijeme bude išlo da će da neće biti baš ovako da ćemo se malo, malo izlivelati a ne kako Fed kihne da se sve to pretače na kripto zajednicu tako da to je to što se tiče stvari to ćemo ispratiti popodne kad sve vijesti stignu pa ćemo znati na čemu smo i tako dalje imali smo jednu jako zanimljivu anketu i želim da s tim isto krenemo u početku u početku ovog videa, zato jer su rezultati jako zanimljivi. Pitao sam vas, Bitcoin na 28 tisuća, Bitcoin je još uvijek tu, znači sad vidjeli ste samo malo preko 28, međutim ja sam vas pitao, Bitcoin je na 28.000, tisuća, mislite li da je Bitcoin još uvijek jeftin? Evo, 78% vas kaže da je Bitcoin još uvijek jeftin, nije malo uzorak, 1800 vas je dalo svoj glas u ovoj anketi, tako da hvala najljepša svima koji su sudjelovali. A vas 22% misli da je ovo već skupa cijena, tako da poštujemo i vaše mišljenje, vi ste se onda očito okrenuli nekim drugim projektima i tako dalje. Mnogi kažu koji je bio kidač jučer, zašto je XRP krenuo onako jako, pa sam ja to isto malo kopao, malo sam gledao, vjerojatno ste već i zapratili tu priču što se dogodilo, zašto se dogodilo, mnogi kažu da je ovaj... Da će se ta tužba raspetljati uh, na njihov mlin i tako dalje, međutim u 24 sata koliko god je skoro sa ovim, sa 0.43 išao gore na 0.49, evo vratio se na 0.44, kad pogledamo na 7 dana ima lijep rast, lijep skok, međutim uh, što se dogodilo... Uh, gdje se zakuhala priča? Gdje se zakuhala priča? Kaže Bitboy da XRP ne pumpa bez razloga da postoje neki insajderi koji nešto znaju i da su počeli trpati malo više prije ostalih. Međutim, u priopćenju za javnost u ponedjeljak guverner Floride, znači Ron DeSantis, on je predstavio predlog zakona kojim bi on zabranio upotrebu CDBC-a na Floridi. I znači, on je inače nastrojen prijateljski prema kriptovalutama, prema Bitcoinu i tako dalje. Međutim, ova njegova izjava, gdje on kaže, mi idemo kontra uh, CBDC u, u Americi je odjeknula strašno dobro, u kripto zajednici je odjeknula strašno dobro, vidio sam veliki broj jakih kripto jakih ljudi u kriptu su počeli u drugim državama stavljati statuse kao idem ja živjeti na Floridu, selim na Floridu i tako dalje. Tako da je to jedan od razloga i sad su mnogi onako pomislili, aha, ako CDBC propadne, ako se odustane od te opcije, XRP taj sve će biti na XRP-u. I krenulo trpanje. Tako da pratit ćemo. Coinbase, velike vijesti iz coinbase dolaze. Uh, super vijesti za njih, naravno, ne za nas. O, velika suradnja sa kompanijom Pix. Da li znate kompanija Pix? Ne znate. To vam je veliki, znači, payment sustav. Imaju 140 miliona korisnika i znači pucaju Na Brazil. Na Brazil. I još uz to su lansirali Coinbase na portugalskom. Znači i 24-satnu customer service, znači podršku 24 sata dnevno, što god vas zanima, oni vam stoje na raspolaganju. Inače, cijela Južna Amerika vam razume portugalski. Znači sve te zemlje razume portugalski. To je kao mi ovdje, kao mi ovdje na Balkanu, znači Hrvatska, Slovenija, Srbija, Bosna, Makedonija, nemam pojma, a svi se možemo razumjeti međusobno. Crna Gora, nijanse jesu neke, ali se razumijemo tako. Tako i ovdje portugalski jezik je brutalna stvar za, za to tamo područje i dogodilo se odmah u pet dana, recimo, u pet dana 22% skok, a dionice Coinbase-a su samo nakon ovih vijesti skočile 12%. Ko je najviše profitirao? Keti Wood. Katie Wood je upala u opaku lovu jer Keti Wood je kupovala, to smo pratili već, već mjesecima dionice coinbase -a. tako da je Keti Wood odlučila prodati dionica coinbase -a. ne sve ali dio, 13 milijuna dolara je lagano žena keširala, tako da super. Gdje će Keti sad to staviti? Ajmo Keti u Bitcoin, vjerojatno će ona to staviti negdje, negdje dalje, neće njoj kapital stajati. Uh, XLM pratim i dalje, XLM je meni jako zanimljiv, već sam vam rekao u onoj svojoj uh, dollar, uh, dollar Cost Average tehnici da sam počeo dodavati XLM na, na stanje, evo kad pogledamo 7 dana, uh, što primjećujete kad pogledamo na 7 dana, pa skoro identičan čart onome od XRP-a. Znači, XLM po nekoj moje procjeni nije financijski savjet, nije kripto savjet, ali XRP ako doživi svoju eksploziju, XLM će pratiti cijelu tu priču, znači definitivno imam taj osjećaj. Evo kao što vidite dvije velike eksplozije, 2018. 2021. Da li nas čeka slična, čak i da je manja, čak i da ne ide do ovog ovdje vrha, ma ni do ovog ovdje vrha, ma samo da ide evo ovdje do 0.30, to je opet X3 x3 na xlm. -u. Tako da, ja sam ga počeo dodavati u dolar cost average tehnici, vi ipak za sebe odlučite da li ćete vi, što ćete vi i tako dalje. Ali stvar svakako treba, treba ispratiti. Idemo dalje, imamo all time high rezultat, po broju, novi all time high rezultat po broju bitcoin adresa koji imaju više od 0.01 bitcoin. Tako da, kupuje se, kupuje se, kupuje se. A Binance je objavio, ovo isto je vijest onako, ja nisam tip koji prati NFT priču toliko, međutim Binance US, znači Binance u Americi objavio da na Binance US dolazi od Cristiana Ronaldo NFT kolekcija, svakako Cristiano Ronaldo je jedan od najvećih svjetskih a, brendova, jedan od najpraćenijih ljudi na Instagramu, i tako dalje, sigurno je ovo dobar marketinški potez uh, za Binance. Idemo dalje, pad Credit Suisse u Švicarskoj, jedna od najvećih banaka u Europi. izračunali su kol kako će se ovo odraziti na švicarsko gospodarstvo i njihov izračun kaže da će šteta po svakom stanovniku biti 13.500 dolara. Wow! Idem odmah dalje. Dajte jedan like obavezno i komentirajte uvijek ovakve teme. Dolje svaki vaš komentar vas kvalificira za izvlačenje. Dijelimo uvijek ove uh, kriptonovčanike, Tangen volet, brutalni kriptonovčanik, znači za manje od 40 eura dolazi na vašu adresu ako koristite kripto teme kod na link vam je u opisu a mi idemo malo do poligona dobio sam dosta pitanja kaže na otišli neki ljudi iz poligona ko je otišao ko je napustio poligon poligon se raspada i tako dalje i onda neko moje mišljenje čisto na na ovu temu, kad je poligon u pitanju, moje mišljenje je da su svi tamo zamjenjivi, svi osim Mihajlo Bijelića. Ako je Mihajlo Bijelić, ode, mislim, onda ću ja osobno reći poligon je u problemu, sve dok je Mihajlo tamo, mislim da nema nikakvih problema, mislim da on je jedan od ključnih ljudi, vidjeli ste sami kolika partnerstva, kakva partnerstva su sklopili, da, pogotovo u posljednji godinu dana i sada da bi njih trebao poremetiti odlazak nekoga, mislim, da papa počini samobojstvo, da li bi neko trebao prestati biti kršćanin ili neka druga vjera i tako dalje. Znači, projekt je posložen savršeno i mislim da tu neće biti ključni ljudi. Oni, on, oni u ostalom nisu ni gradili kult ličnosti oko svog projekta, kao recimo što je e, Kronje kad, kad spomenete Phantom ili Charles Haskinson kad spomenete Cardano ili Vitalik Buterin kad spomenete Ethereum i tako dalje. Poligon je poligon, znači malo ljudi zna unutra ko igra ključne uloge. Tako da mislim da nema nikakvih, nikakvih problema. Imamo jedan jako dobar zaključak na Altcoin Daily. Kaže, Bitcoin je možda volatilan, ali Bitcoin mreža je stabilna. Tako da ovo mi je super zaključak. Za sve koji se pitaju ko je prošao jače ove godine, znači sad je koji datum, samo da vidimo 22. ožujka, 5 sati, znači 5 sati je u trenutku koja ja snimam ovaj video, ne znam kad ćete vi gledati, ali svakako u 9 sati ako ste član ovaj, budite na kanalu, imamo super live. Ako niste, učlanite se, otključajte sav sadržaj. Međutim, za sve koji se pitaju ove godine, Bitcoin ili zlato, Bitcoin je u usporedbi sa zlatom rastao 60% više. Vidimo se uskoro.